Videli ste priopćenje Državnog zavoda za statistiku, brojke su dobre. Naravno, one nisu na razini prošle godine, bilježimo pad zaposlenosti u odnosu na isto razdoblje 2019. godine, međutim, činjenica da je iz mjeseca lipnja prema srpnju došlo do povećanja zaposlenosti i ukazuje na to da je turistička sezona u Republici Hrvatskoj na razini višoj nego što smo to očekivali i zapravo da je generirana određena razina potrebe za radnom snagom. Ono što veseli, a čuli ste i kolegicu Brnjac, jeste činjenica da smo u proteklim mjesecima zabilježili znatno veći turistički promet, odnosno promet u turizmu, nego što je to bilo planirano u mjesecu ožujku, kad je došlo do one najsnažnije, odnosno prve snažnije eskalacije COVID virusa. I upravo zbog toga vjerujem da će i pad domaćeg, bruto domaćeg proizvoda tijekom 2020. godine biti nešto manje od projekcija koje smo imali priliku čuti prije nekoliko mjeseci. Tome će doprinijeti, siguran sam, i neki drugi podaci koji će biti objavljeni u narednom razdoblju, a koji bi trebali ukazati da nisu svi hrvatski sektori bili na isti način pogođeni krizom. Primjerice, sektor prometa, sektor turizma najviše, neki drugi znatno manje, neki čak i ne. Ono što veseli je činjenica da je u proteklom razdoblju došlo i do povećanja bruto, odnosno neto plaće u Republici Hrvatskoj, dakle, rast životnog standarda naših građana usred vrlo niske stope inflacije evidentan i to je ono, to je put zapravo kojim trebamo ići i u narednom razdoblju.